relativno sam nova i svladavam vještine. To je prvo što mi je na umu. A zarada će doći. Ja bi najradije vama pričala kako da na dnevnoj bazi zaradimo 570 eura svaki dan. Ali moj period zarade nije tako baš prekratak, malkice je duži. Pa rekla sam neću pričati o toj opasnoj temi, nego sam izabrala jednu manje opasnu, ali mislim da je isto dosta zanimljiva za sve nas. Odbijanje kao poticaj. I ovo što ću sve ispričati, nije to toga što sad sve to znam, sve sam naučila, pa sad ja tu vama nešto predajem i da vas naučim, ne. Ovo je tema koja se tiče svih nas i svakodnevno se s time srećemo i nosimo se s time, tako da zajedno ćemo pokušati razmijeniti, malo svijestiti ono što svi mi imamo kao veći ili manji problem. %99% čovječanstva danas, u ovom trenutku, boji se nečega. Bilo da je to strah od života, a može biti suprotnost, strah od smrti, a može biti suprotnost strah od života, znači to isto su strahovi, vrlo česti. Ili strah od kukaca, strah od promjena, strah od gubitka nečega ili nekoga, strah od javnog nastupa koji može biti ravan strahu od smrti. Ima čak i toga. Vrlo je često. Ali, da sad ovo lijepo poslijepodne ne pričamo o svim tim strahovima, ljudi se više manje sa tim strahovima nose svakodnevno. Neko lakše, neko malo teže. Neko se liječi, bilo sa psihoterapijom, molitvom ili liječi posljedice straha, jer strah je jedna vrlo negativna emocija koja utječe i na zdravlje. Onda pijemo lijekove i tako, pa sve to ide u krug. Ali ima jedan strah koji se baš u zadnje vrijeme nekako osvijestio i postalo je pošast civilizacije. Strah od odbijanja. Bilo čega u životu. Stalno se s time susrećemo. Malo ću samo pomaknuti da... Sad, kako možemo to odbijanje, znači tema koju sam ja htjela vama prenijeti da zajedno to razmotrimo, teško je reći ne i teško prihvaćamo kad nam neko kaže ne. A teško i govorimo ne. Možda današnji mladi to lakše nekako percipiraju nego mi koji smo ipak drugačije odgajani, gdje je riječ ne nije bilo u našem rječniku. Sada sam ovo predavanje malo podijelila u nekoliko točaka da se onako malo lakše snalazimo u svemu tome, gdje ćemo prvo definirati, osvijestiti samo odbijanje što to znači, a poslije ćemo vidjeti u drugom dijelu na koji način mi možemo upravljati tim odbijanjem. Znači upravljanje, managing, to je vrlo moderno danas, znači sa svime možemo upravljati, s vremenom, s ljudima, sa sobom, na sve moguće načine. Tako možemo i sa određenim situacijama na koje nailazimo u životu. Podijelila sam po tajnama. Ali to svi znamo, samo malo da osvijestimo. Prva tajna, nitko nije savršen. I sad bi se netko pitao kakve veze ima savršenstvo s odbijanjem. Pa ima. Vidjet ćemo kako. Ko je na poslu radi ili smo radili, sigurno smo imali situaciju da nam dođe šef i kaže to nisi dobro napravio, popravi to. I možda smo i mi ljudi, kao i što smo čuli možda da neko govori, nitko nije savršen, tko radi griješi i tako se ljudi na taj način opravdavaju. Kao da odbijaju to što im šef želi reći i misle da šef ima nešto protiv njih. Međutim, šef hoće reći, ili kolega koji nam ukazuje na nešto, ili naš sponzor koji nam je prijatelj, koji nas želi uputiti kako treba raditi, ne misli na nas da mi nismo kao osobe dobri.
nego govori da ovo što radimo nešto nije dobro, da bi trebali popraviti. Tako da to trebamo osvijestiti, razlučiti događaj, radnju od onoga što, od osobe. Znači, niko nama nešto neće reći da smo mi nešto loše. A zbog čega je to tako? Ako nam prijeđe u naviku to govoriti, ako niko nije savršen i ništa ne popravljamo u onome što radimo. To ide još od malih nogu. Mi smo isprogramirani da čim prohodamo kao bebe i počnemo istraživati svijet oko sebe, roditelji govore ne ovo, ne ovo, ne ovo, nemoj to, ne. I što imamo više tih ne, taj ne nas kao djecu upućuje, što je dobro, što nije. I ako smo slučajno zapamtili iz djetinjstva da su nam rekli on je dobro dijete, ne moraš mu puno puta reći ne. I mi to kad odrastamo, ulazimo znači, u odraslo doba, u odrasli svijet koji nije baš tako nježan, gdje ima puno odbijanja. I sad kad počnemo nailaziti na taj ne, često se teško time nosimo, jer je svijet pun tog odbijanja. Znači to od malih nogu. Jer mislimo kako ćemo s tim što manje ne da dobijemo, da smo kao dobra djeca i dalje. Znači to je jedna greška, treba paziti na to i malo se osvijestiti da odbijanje je jedan normalan proces i da je normalno da nas, bilo situacije, bilo da nas ljudi odbijaju. Ali što možemo raditi? Znači ne može biti nitko savršen, pa kad vidite nekakvog čovjeka koji je tako uglancan, pa lijepo govori, sve mu dobro ide od ruke, i obiteljski, i poslovno, kažemo on je savršen. Ni taj čovjek nije savršen, jer uvijek, znači, unutar ispod te vanjštine, koja nam se čini tako idealna, postoji isto jedan normalan, jedan nesavršen čovjek. Dosta je važno reći kada se nađemo za svojim sugovornikom, potencijalnim suradnikom, i lijepo znamo prezentaciju ispričati, sve mi to lijepo znamo. I kad nas sugovornik, naš potencijalni član, pita a što bi ja tu trebao raditi, a mi kažemo evo ovako naučiš prezentaciju i to tako govoriš drugima. I ako vidi taj čovjek da mi tako savršeno to pričamo, on će se toga uplašiti i reći će joj, ja to neću nikad tako moći, i može se dogoditi da nas odbije iz tog straha da neće moći kao mi. Znači, tako možemo izgledati savršeni, ali evo, ljudi nas mogu tako percipirati, tako da se ne iznenadimo ako naučimo lijepo to govoriti. Tako da treba prezentaciju što jednostavnije, što da normalan čovjek svakodnevni da to može razumjeti. Ali što možemo raditi? Savršeni ne možemo biti, ali možemo raditi na svojoj izvrsnosti, odnosno kvaliteti, odličnosti, već kako su ti pojmovi danas u suvremenom poslovanju već priznati. Svako poduzeće stremi ka svojoj izvrsnosti. Konkurencija je velika. Bilo izvrsnosti proizvoda ili usluge s kojom se bavi, jako pazi na izvrsnost svojih zaposlenika. Postoje posebni treninzi kako se zaposlenici prema klijentima vani obraćaju, a isto tako kako se poduzeće unutar sebe, kako ljudi komuniciraju. I zato je dosta važno, mi smo članovi internacionalne kompanije. Važno je trenirati ovu izvrsnost, to se trenira. Kakvi smo mi kao suradnici, kako se mi odnosimo prema našim potencijalnim klijentima ili suradnicima, članovima, i kako se mi odnosimo između sebe kao članovi. To je dosta važno da osvijestimo, jer na taj način podižemo imidž naše kompanije. Ako smo mi složni, ako radimo na svojoj kvaliteti stalno, znamo ovaj posao, pogotovo ako se netko nije bavi mrežnim marketingom, posao je koji se, zapravo biznis, koji se uči. Idemo dalje. Druga tajna, otvorimo se za odbijanje. Ovo je ovako jedna neugodna situacija kada čekamo red na intervju za posao. I smatramo za sebe da smo zaslužili taj posao jer imamo dobre kvalifikacije. Međutim, dogodi se da nas
potencijalni poslodavac ne odabere nekoga drugoga. I onda se vratimo kući i onda smo frustrirani, ljuti, to je sigurno nešto tamo preko veze, kompanija bi sa mnom sigurno više dobila nego s tim čovjekom i tako dalje. Međutim, dogodi se da mi kad tražimo dalje posao, naiđemo na nešto bolje. I onda kažemo, pa hvala Bogu da nisam tamo dobio posao, da sam ovdje. Znači to odbijanje može nam biti za nas i dobrobit. Znači ne odmah kad je odbijanje i odmah nam muka i onda je sve nesretni. Otvorimo se za to, prihvatimo to odbijanje ili za toga može ići još bolja stvar. Isto tako, znamo da je ovaj naš posao, ja stalno kažem posao, ja sam cijeli život radila za poslodavca. Ja teško izgovaram riječ biznis. I moram se naučiti razmišljati o ovome kao biznisu, ne kao poslu. Tako da ću malo miješati posao i biznis. U ovom biznisu imamo visok postotak odbijanja. To je normalno. To je takva vrsta industrije. Neko će reći da, neko će reći ne, više ne nego da. Radit ćemo s onima koji će reći da, koji su rekli ne, nećemo. I to je to. Međutim, postoje statistike. Ukoliko mi imamo previše odbijanja nego što je preporučeno ili koliko je uobičajeno nakon određenog vremenskog perioda kad se bavimo ovim biznisom i vidimo da nam ne ide onako kako bi trebalo, postotak odbijanja je prevelik i pitamo se što krivo radim pa trudim se, dobro je pitati objektivnu osobu. Prva osoba to je naš instruktor, odnosno sponzor. Pa zajedno s njim sjesti, idemo analizirati. Pa neki instruktor malo vidi kako mi šta pričamo, neki ide s nama na naše prezentacije da malo vidi u čemu mi možda griješimo. I tako će jedna nepristrana osoba, znači instruktoru jako stalo da mi uspijemo, jer to je takav sistem rada, sigurno će mu povjerovati, on će vidjeti i u čemu mi griješimo i što možemo popraviti. Ali evo, koliko god mi u životu se trudimo raditi najbolje, bilo kojem području. Dobri smo prema drugima, pomažemo, a život nam često ne vrati na lijep način ili ne vrati onako kako mi mislimo da zaslužujemo. Naprosto je tako. Iz nekog razloga tako život nam postavljate neke prepreke, to je sad druga tema zašto je to tako. Ali što pozitivni ljudi rade, a mi moramo biti u ovom poslu jako pozitivni, jer tu pozitivu dijelimo onda i na ostale. Kada u životu inače dobijemo, kažemo limun, ja? Pozitivni ljudi će reći, ajde idemo onda napraviti limunadu. I što možemo zaključiti s toga? Da iz svake situacije, negativne, malo manje, više, iz svake situacije mi možemo izvući i nešto dobro. Tako da je to je malo ovakvi životni zakon i malo filozofije. A da vidimo, ajde, dalje da vas ne zamaram. Ovo volim. Treća tajna. Opasno je izbjegavati odbijanje. Izbjegavati opasnost sasvim je normalno i potrebno. Ali izbjegavati odbijanje nije dobro. Bio je jednom jedan čovjek koji je strašno želio postati glumcem. Čak je napisao scenarij za taj svoj budući film. I tako išao je, tražio producenta, išao, svi su ga odbijali. Nakon 1000 puta on nije odustao. Pa da je odustao nakon 1000 puta, već bi rekli pa svaka mu čast da je on 1000 puta to izdržao. Međutim, on je išao dalje. I naišao na jednog producenta koji mu je za film, za scenarij nudio $100.000. Ovaj naš čovjek nije pristao na to, jer je želio da on bude glumac u tom filmu, a ovaj producent je nudio samo za scenarij, ali ne bi njegovom filmu. Išao je dalje, tražio je dalje. I doista je naišao na jednog producenta koji je uzeo njegov scenarij i njega kao glavnog glumca u filmu. Snimljen je film i
film je dobio Oscara, valjda i taj glumac. I sad se možemo pitati što bi bilo da je taj naš čovjek odustao nakon 1000 puta. Ili da je pristao na onu ponudu od $100.000. On sada po svakom tom filmu, ili su nastavci snimljeni, zarađuje nekoliko milijuna dolara. Da je on odustao ili onu ponudu prihvatio, bismo li mi danas znali za Rockyja, Sylvestra Stallonea? To je samo jedan primjer ovako poznati američki, ili imamo mi toga i u našoj zemlji. Isto tako, mnogi od nas ko radi boji se pitati šefa za povišicu. Je li tako? Onda se ovako razmišljamo, šta ako on meni kaže ne? Aha, ako mi kaže da slučajno, onda ću dobiti složeniji posao i onda ću raditi više stresno, ma ne treba meni ta povišica. I mi se na taj način izgovaramo da ne bi se odvažili, pokucali šefu na vrata i rekli želim povišicu. Kako to može biti ne samo loše za nas, nego i za druge? Ispričat ću iz vlastitog primjera. Radila sam 37 godina, sada sam u prijevremenoj mirovini, hvala Bogu da sam se odlučila na to. Nisam se nikada usudila svoje rukovodstvo pitati za povišicu. Razmišljala sam ovako. Oni će već primijetiti koliko ja radim. Ja sam se doista trudila maksimalno i napredovala u smislu dali su mi još više posla, pa još složeniji posao. Čak sam završila i fakultet misleći kako ću ja na temelju te diplome potaknuti svoje rukovodstvo da mi da povišicu. Oni su mi dali još složeniji posao. Povišicu nisam dočekala. Sam se bojala pitati, a nekako sam imala taj ponos. Bila sam ponosna. Ako oni ne vide to, pa zar ja da molim njih za to? Nekako me taj ponos držao. I bojala sam se onog ne i da se neugodno osjećam. Čak možda da tog šefa u neugodnu situaciju dovedem. Ja? I zamrzle su se plaće, tako da ja nisam pokucala na ta vrata i tako sam otišla u mirovinu. Cijeli niz godina sam tako radila nekakvoj prosječnoj plaćici da bi naravno u ovakvoj mirovini sada bila i nisam se usudila kucati i tražiti. Tako da evo za mlade to dosta ovako bi preporučila nek budu hrabri, samo nek traže ono što im pripada. Isto još jedna stvar. Bojimo se odbijanja i onda se trudimo svima svidjeti. Jeste li možda bili u toj situaciji da vam je drago da se sviđate što većem broju ljudi? Ili imate tu potrebu? Imate? Ne. Super, odlično. Na pravom ste putu. Ne možemo se svim ljudima svidjeti, naravno. Bez obzira koliko smo mi, ne znam, korektni i sve, jednostavno se te aure ne poklapaju. Uvijek će biti dio ljudi s kojima nećemo moći jednostavno biti prisni, ne znam, nekakav kontakt ostvarivati. Kako sam ja bila uvijek dobro dijete, stalo mi to bilo posvijesti. Ona je dobro dijete. I sva me rodbina vodila čuvat, ona je dobro dijete. I ja sam se trudila održati to da sam dobro dijete i u odrasloj dobi. A naravno da bi održala to, da sam tako mislila da me ljudi vole i dalje, da me cijene i sve to, pokušavala sam se svidjeti što većem broju ljudi na način, ne da ja se namećem se ili da nešto, nego jednostavno sam povlađivala sve što drugi ljudi govore, trpjela sam situacije koje nisam trebala trpjeti. Naprimjer na poslu. Svi su željeli sa mnom raditi u sobi. Pa Rajne, super! Ne smeta je propuh, ne smeta kad pušimo, ne smeta kad zatvori nije noćan grizava, smije se kad se može smijati, smije se na svoj račun, ne vrijeđa se, svi su voljeli biti samo dijeliti prostor. A posebno mi imponiralo, prije mirovine, počeo kružiti glas da mladi vole sa mnom raditi. To je meni bilo fenomenalno da mladi žele sa mnom raditi. I sad sam se ja trudila da ja to zadržim, taj svoj imidž kako oni vole sa mnom raditi. Da bi me ne bi odbili i rekli, gle stare babe čangrizave što ne idu u penziju. Ja sam se toga bojala, jer tako su govorili drugim ženama. Ja sam se bojala da ne bi ja to doživjela da mi to govori o meni. I šta sam trpjela?
Dobila sam čak poslovni tim, sve mladi ljudi. Čak sam bila ja njima nadređena. Da ne bi njima bila šef i ovako nešto, ja sam većinu posla sama odrađivala. Da ne bi možda njih inkomodirala. Jer oni moraju ići tam pušiti, sluša se glazba cijeli dan. To meni kao ne smeta, ja to sve slušam. Ja sam u to vrijeme dobila jedan vrlo složen posao, jedan informacijski sustav u vrlo velikom neredu, gdje su šefovi znali daj to Rajni, ona će to riješiti. I trebala je koncentracije, ja to nisam mogla na poslu, nisam se mogla usredotočiti. I što sam radila? Nosila sam posao kući. Ali kako kući? Doma mi čeka obitelj i umorna sam i naprosto sam se mučila. Ali da skratim priču. Ti dečki su visoki 2,5 metra. Imaju broj tenisica, ja mislim da je to 50. 55, ima to, jel da? Te tenisice nestanu u stroj za pranje rublja, jel tako? Nestanu. Te se tenisice nisu nikad prale, sve dok se nisu poderale. Te su tenisice zaudarale. Ja sam trpjela i smrad tenisice. Samo da ne bi dobilo onaj ne, gled, stare babe, nek ide u penziju. Je li mi to trebalo? Nije trebalo. Ali eto, što čovjek radi? Pogrešno. Mislim da me SC.net u mnogo čemu osvijestio i kažem da nikad nije kasno, mi smo to, ajde, svi ovdje radi zarade, ali se događaju neke neobične stvari. Počne se događati nešto da mi na neki način postajemo bolje osobe. Počinjemo na sebi raditi, jer ako takvi nismo, teško možemo prenijeti drugima i naučiti ih da budu uspješni. Možda da budu uspješniji od nas, na super. Ajde da vidimo šta smo si dalje pripremili. Malo sam tu. Aha, ovo isto. Gomila. Riječ gomila ružno zvuči, jel' tako? Stado. U stadu je tako ugodno, toplo, makar malo i smrdi. I većina ljudi voli stado. Svi smo mi tako u tom stadu i tako, kako to stado ide, tako i mi. Ne daj Bože da malo dignemo glavu gore, jer nešto će nas gore poklopiti odmah, opasno je. I mi se bojimo te opasnosti ili to da bi nam neko nešto rekao ne, mi slijedimo to stado. Međutim, ako išta želimo u životu unaprijediti, u svom životu, u bilo kom području života, mi se moramo izdići iznad prosječnosti, iznad te gomile, iznad te mase. Iznenadit ćemo se. Kad se mi izdignemo, vrlo lako se može dogoditi da gomila počne slijediti nas. I još je važno pri tome nešto napraviti. Dići mnogo prašine. I cijenit će nas više. Jer to je ovako jedan od životnih zakona, to doista funkcionira. Da vidimo sljedeću tajnu. Prepoznajemo samo odbijanje. I toga ima, vrlo često. Sigurno mnogi od nas su osjetili neki od ovih simptoma, pa ako jesu, sve to ljudski, na njima možemo raditi. Prepuštanje. Ne ide mi posao, ne ide mi ovo, najbolje da se uopće ne trudim, nitko ovo neće ili bilo što. Prepustimo se jer tako mislimo da je manje bolno. Zlostavljanje samoga sebe. Osjetimo nešto da nismo zadovoljni, osjeti se to. Imamo problem koji tek ne možemo početi rješavati, još nije sazrio ili mi nismo sazreli da rješamo problem. Težimo nekakvoj ugodi i što radimo? Prejedemo se. Baš lijepo, baš mi to sad ugodno, sad ću se prejesti, onda odmah mozak radi u želucu i više ne mislimo ništa tu. To je ugodno. Ili jesti slatkoga ili čokolade. Onda kažu zdravo je vino popiti, pa onda to nije onaj jedan deci kao Francuzi što piju pa su zdravi. Ne, mi to onda idemo malo više, pa se napijemo, dobro, napijemo se, opet ne razmišljamo ništa, baš ugodno. Ili smo nervozni pa pušimo, stalno to je sve zlostavljanje samoga sebe. To moramo prepoznati i kad vidimo da to radimo, znači nekakav problem jeste, gdje moramo se malo
usredotočiti na sebe i idemo analizirati. Nemojmo se trovati sa nekakvim i opijatima ili nešto, stvarno nije potrebno. Samo optuživanje. Svi smo u životu napravili grešaka. I onda kažemo, kriv sam, nisam trebao tako. Kad bi svi tako govorili, kriv sam i da se ne može šta popraviti, mislim da bi svi poludjeli. Moramo sami sebi oprostiti, kao prvo. I paziti da greške ne ponavljamo dalje. Jer ako ponavljamo to i dalje, onda nam i ona Biblija neće pomoći gdje kaže oprostit će vam se grijesi i tako, jel? Trebamo osvijestiti da smo u tom trenutku kad smo napravili grešku, napravili ono najbolje što smo mogli i znali u tom trenutku. I oprostimo sami sebi, jer evo samooptuživanje je vrlo, kad sami sebe odbijamo, krivi smo i mislim da to nije dobro za nas. Podcjenjivanje samoga sebe, mislimo kako nismo dovoljno dobri da nešto radimo ili općenito kao osobe, to isto nije dobro. Očajavanje, očajavali smo, beznađu smo, ništa ne možemo. Povlačenje je vrlo ugodna stvar. Poput malog miša odemo u kut i virimo. To je najmanje bolno, niko nas neće odbiti, niko nas neće zlostavljati, kako se mi povučemo, samo nek taj život samo ide. Što manje da me okrzne. Naravno da nećemo na taj način u životu napredovati, kad se ovako, evo to su samo neki od simptoma, ima ih još. Sad kako da upravljamo odbijanjima? To se može vježbati. Ajde, uredan izgled, to je prva stvar što možemo, da nas ljudi ne odbiju, da ne pobjegnu od nas u tramvaju, da smo uredni, da nemamo prljavu odjeću koja nije primjerena. Uglavnom, za ovaj posao je dosta bitno imati uvijek u ormaru spremljenu jednu odjeću, to ne mora biti ništa skupo. Znači jedna odjeća koja je uvijek čista u slučaju da nas netko pozove na sastanak, da se lijepo obučemo i već možemo ići. Tako to je ono što možemo mi napraviti, ono najjednostavnije da malo to odbijanje, jer kad neko vam dođete nekome prljavi, pa sigurno šta će reći kakav je to poslovni čovjek, tako? Jer ima ljudi doista hodaju neuredni. Kako će vam vaš sugovornik, kako ćemo smanjiti broj ne našem sugovorniku kada mu pričamo ovu predivnu poslovnu ideju? Kako možemo smanjiti dalje? Neki ljudi prestraše se ovoga, prestraše se znamenki koje ovaj sustav omogućuje ili misle da oni to neće znati. I možda bi ti ljudi doista bili uspješni u ovom poslu, ali ne vjeruju dovoljno u sebe. I sad mi trebamo ipak malo biti malo i psiholozi, malo ćemo se i uvježbati u ovom poslu, radit ćemo sa mnogo različitih ljudi, poznavati, promatrati ljude kakvima bi mogli biti, da li oni mogu naučiti, pomoći im, tako izvući iz ljudi ono najbolje. Svaki čovjek ima određene te talente. Tako da neko će vam možda reći ne zato što nema u sebi povjerenja, ne zato što mu se možda ovo ne sviđa. Ljudi nas naprosto neće ni razumjeti. Ovo je toliko genijalno da ljudi ne razumiju. Kakva binarna matrica, kakvo poklapanje, jednostavno ne razumiju. Koliko god pokušavamo na jednostavan način objasniti, određen broj ljudi to neće nikad razumjeti. Niti razumjeti uopćenito snagu mrežnog marketinga. Tako da ako oni kažu ne, idemo dalje, nećemo pokušavati to milion puta objašnjati ako vidimo da doista on niti nam vjeruje, ili kažemo ajde slijedi nas pa ćeš već naučiti, vidjet ćeš, ako ne za tebe neće ti niškakav novac propast. Ali ako oni dalje neće nas ni slijediti, ništa, ni da uči uz nas, onda mi s takvim čovjekom jednostavno pustimo ga, neko on ide dalje. Ne smijemo se zadržavati previše. Isto ovo, ljudi idu nekim svojim smjerom. Ponekad je grijeh ljude sa njihovog smjera vući i cimati. Primjer iz prakse, iz mog života. Kad sam prvi put čula za Estenet, bila sam toliko oduševljena, makar nisam je odmah razumjela o čemu se to radi.
Čak sam se uplašila te binarne matrice, mislila sam ja, Bože moj, šta je to, ne bi ja to. Ali išla sam malo dalje se interesirati i vidim da se iza toga kriju nekakve moćne stvari. Pa velim, ajde, idem. I išla sam odmah kome bi se povjerila, idem svojoj šogorici, koja je jedna vrlo komunikativna i pametna osoba. Odmah sam išla k njoj da kažem, uđi sa mnom u ovo je fenomenalno. Ona je rekla ne, pusti me, neću to, ali bit ću ti potrošač, kupac, ili dobro, ajde. Ona je meni rekla ne. Meni je to dosta neugodno dojmilo. Ja sam to, meni bilo prvi onaj izlaz i želja pokazati nekome ovo. I to je mene strašno, sam se uvrijedila na nju zbog toga. Nisam je to pokazala. Rekla je ne. Sad vidim da je dobro da mi je rekla ne, jer ona je rekla, ona ima svoj cilj, ona ima ovo kud ona ide. A kud ona ide? Ona je dijete iz Bosne i Hercegovine, jedno malo planinsko selo blizu Mostara. Najstarije dijete je još žensko, a tamo je onako običaj da najstarije dijete, a pogotovo ako je žensko, ostaje kod kuće, čisti, sprema kuću, a ostala braća i sestre idu čak i na fakultete. Ona je ostala sa osnovnom školom, radeći za braću i sestre, koji su se školovali, a ona je trebala biti tu. Ona je odlučila taj život, nastojala da se maknuti iz te sredine i najjednostavnije jeste udati se negdje u gradu. To je ostvarila. I hvala Bogu da je našla moga brata i oni su doista jedna složna obitelj. Što hoću reći? Ona se trudila, došla je raditi u Kamensko, na jako teškim poslovima, onim mašinama i to, ali trudila se raditi najbolje što je mogla. Kamensko je propalo i ona je radila, nosila kontejnere u nekakvoj firmi za čišćenje, vreće vukla, plakala je pri tome, ali je radila najbolje što je mogla. Imala je svoj cilj. Ona se želi izvući iz svega toga, zna da može samo, eto, nešto će se dogoditi. Vjerovala da će se nešto dogoditi, samo mora pozitivno s ljudima i raditi više nego što možda ljudi očekuju. I doista su je zamijetili i ona dobila je posao u bolnici, prvo kao čistačica, pa spremačica. Zamijetili su je liječnici, osoblje, oni nju sad dalje školuju, ona je sada pomoćna sestra, njezin cilj je da bude u onom smislu medicinska sestra i da na taj način pomaže ljudima. Pa bilo bi grijeh takvu osobu cimati i reći daj mi pusti to dođe, pustimo te ljude, naići ćemo na ove situacije i pustimo ih, neka idu svojim smjerom. Prevladati strah, znamo da je strah izvor svakog zla i nenapretka. Peta tajna. Jel brzo idem, jel hoćemo pauzu? Ne, super je. Hvala. Evo, volim isto. Donošenje odluke u trenutku. Što bi to značilo? Nećemo svaki dan naići na čovjeka, suradnika, koji će uplatiti, ne nama, nego sebi na avans veliki biznis model. Nećemo naići svaki dan. To je normalno. Ali kad kažem donošenje odluke u trenutku, sad zavisi ko, da. Ja, na primjer, ne krećem se među menadžerima, pa evo, imam malo skromne ljude i ja ih cijenim, pa malo ćemo mi manji model ako treba. Ali dobro, nije svaki dan biznis model. Ali se može dogoditi da osoba nakon tjedan dana razmišljanja uplati na svoj račun avansa veliki biznis model. I to možemo reći da je donošenje odluke u trenutku. Ali najčešće što se događa, netko, većina, do besvijesti razmišlja o onih 50 eura za jedno pravo na profit. Što ako ti 50 eura ja izgubim? Što ako propadne firma? Pa kad ću ja to potrošiti? Ja moram još naplatiti onih još 800 za onaj televizor o kojem mi pričaju. Pa što ako država propadne? Pustimo te ljude, dajmo im priliku, objasnimo im, ako vidimo da ne ide, da oni to ne razumiju, nemojmo gubiti vrijeme. Tražimo dalje ljude koji će ovo shvatiti. Pa idemo vidjeti kako što ako možemo na pozitivan način. Evo, možemo se mi malo prestrašiti ovoga
i reći kako ću raditi ovaj biznis. Gle, tu se mora govoriti, tu neko prezentira, ja moram prezentirati, pa to je strašno. Pa osim toga nemam vremena. Još moram tamo nešto raditi, kako ću ja to? Treba ovako razmišljati, a to će vidjeti i vaši sugovornici. Što ako se potpuno usredotočim na ovaj biznis? Znamo da je fokus, kad nešto se fokusiramo, da je to onda stvarno moguće i ostvariti. Razmišljamo tako, nemamo se bojati ili ćemo naći vremena ili ne. Što ako budem pozitivno utjecao na svoj tim, jer mnogo ljudi kad krenu ovo, najedanput se dogodi da dolaze ljudi, članovi. Čovjek možda nikad nije vodio nikakav tim i prestraši se toga. Treba razmišljati pozitivno. Mi ovdje niko nikome nije šef. Mi nismo šefovi svojim članovima. I kako radimo? Samo primjerom. I uputimo čovjeka gdje može naučiti. Ne možemo ništa mjesto drugoga napraviti. Samo pomoći da otvorimo mu put, da i on nađe svoje mjesto i gdje može doći do informacija i kako ovo sve znati. Tako da to i nije tako nešto prestrašno i sve se to i upravljanje to uči, lijepo s praksom i bitno je da smo iskreni i uvijek dobrohodni prema svojim članovima, da se ne namičemo nekakvim pametovanjem i samo primjerom i ljudi će nas slijediti. Neko se boji seminara u smislu, tamo je puno ljudi, ali ima ljudi koji se boje mnogo ljudi na okupu. Ajde, mi smo manje ovako prisnija grupa, ali imamo mi seminare gdje ima 2000 ljudi. Neko se toga boji, tih hala velikih to. Ili se boji komunikacije, šta ću on sad mora s nekim pričati? Pa ne mora ništa s nekim pričati, nek samo sjedi, nek sluša. Znači, ali upoznajemo se međusobno, zar to nije lijepo? Znači, međusobno je poznanstva, ne moramo mi sad, tamo se spominje nekakav crossline, pa možemo mi pričati o lijetnim stvarima, o knjigama, dijeliti uspjeh, veselje kad neko uspije. To je ona prava i snaga ovih seminara, da se malo bolje upoznamo. Naravno, ako ne vjerujemo u sebe, ili ćemo to znati, pa zamislimo se u situaciji da se sa voljom i trudom doista može biti izuzetan. Svi to možemo. Neko prije, neko kasnije, ali svi to možemo ako se trudimo. I što mislite ovakvog čovjeka koji ovako razmišlja, bismo li mi njega odbili? Da smo mi ovakvi, da li možemo reći da ćemo puno ne onda očekivati? Pa sigurno da će nas ljudi više slijediti, da nam neće toliko reći ne. Je li to jedan od načina kako se mi možemo postaviti i razmišljati pa da nas i ljudi na jedan poseban način ovako i doživljavaju? 6. tajna svi to čine, to je isto ono slično gomili. Da bi išta uspjeli u bilo čemu što radimo, mi se moramo izići iz prosjeka. Samo tako možemo napraviti korak naprijed. Uvijek malo više učiniti nego što sam do sada činio ili što čine drugi ljudi. Onda ćemo uspjeti. A kad to pokrenemo i više se cijenimo, kažemo, pa ja to mogu, onda ide to sve bolje i bolje. I kad sebe cijenimo, cijeni nas i druga, tako? Uvijek se moramo postaviti pitanja, koliko je nama ovo bitno, zašto ovo želim raditi, što očekujemo od toga, što očekujemo od sebe, tako da malo razgovarajmo i sa sobom, moramo znati zbog čega smo odlučili se ozbiljno baviti ovim biznisom. Sad ću malo vašu pomoć trebati. Mnogi od nas ne čuju sebe, kako izgovaraju rečenice, bilo u obitelji, bilo gdje, čak u svojim mislima. Pa idemo malo vježbavati način govora, jer to je jedna od tehnika kada razgovaramo sa svojim potencijalnim suradnikom. On dobro nas sluša, u većini slučajeva, i gleda na kakve mi rečenice upotrebljavamo. Kako bi rekli mjesto ove rečenice koja nije baš, ne zvuči dobro, jednom sam to pokušao. Ajde, da vidimo, Dobrovoljca. Kako bi Kako? Pokušao sam. Dobro, što dalje? Pokušao sam to jednom.
To je isto. Šta to je? A šta dalje? Šta ćemo onda iza tog jednom? Šta onda dalje? Idemo dalje. E pa tako je. Napravit ću to kako treba. Znači ako jedan ne radi možda sad nešto dobro, pa idem sad vidjeti što ne radim, pokušat ću ponovo na bolji način, bit ćemo sve bolji i bolji. A zašto ja? Zašto ja? Djeca kažu, zašto ja? Zašto ja? Zašto ne ja? Bravo. Tako je, zašto ne ja? Ne mogu. Ako želim. Tako je. Znači mogu ako želim, znači ako želim sve mogu. Moram i mogu. Nemam izbora. Nemam izbora, to je to i sad ja više nemam drugi izbor. Jel? Slobodan je izbor. Ma ja to želim. Dobro. Sve je to slično. Pronaći ću bolji način. Znači ako ne ide na ovaj način, sigurno ima neko drugo rješenje. Kakva je moja korist od toga? Znači, sad ja uplatim tu veliki biznis model, kakva je moja korist? Ništa se neće dogoditi ako uplatim veliki biznis model ili šta, jedan veliki biznis model. Ništa se neće dogoditi. Ako dalje ne radim taj posao, neće se on sam od sebe umnožavati. Znači ja moram ipak nešto dalje, znači neko kakva je moja korist, sad ću ja zaraditi od svojih članova. Ne, ja ne zarađujem od svojih članova. Mi svi zajedno zarađujemo i radimo za sebe, a tako je sustav i općenito mrežni marketing koncipiran, specifičan je, da na taj način radimo za sebe, a ujedno za cijelu grupu ljudi iznad nas. I ispod nas. To je tako se lijepo to sve složi. I kakva je moja korist, kako ćemo reći? Sa zadovoljstvom ću to učiniti. Ajde, to tako jedan primjer, malo vježbe. Ajde još malo. Svi to čine, pa ću ja, jel? Svi to čine, tako ću ja. Molim? Ja ću to bolje odraditi. Dobro. A ja to činim jer je tako ispravno. Ne zato što drugi to čine, jel? Nemam vremena, kako je to zgodno. Najčešće dobivamo, nemam vremena, a šta radiš? Pa radim. Pa dobro, ili zaradiš? Pa ne. Onda ne razumijem šta se događa u tom životu, hoćeš nešto promijeniti. Pa nemam vremena. Naići ćemo na to i nemojmo se uzrujavati na to. Uvijek imam vremena za ono što želim. Bravo, tako. Naći ću vrijeme, uvijek imam naći, znači organizirani ljudi, marljivi ljudi dovršavaju posao. Naići ćemo najčešće na ljude. Nezaposleni nisu naša ciljna skupina, ako ću govorim nekakvim pojmovima. Nezaposleni. Oni traže posao odmah, makar 100 kuna. I nemaju novaca ni 50 eura. I nisu zainteresirani za ovaj dugoročni posao, jer znamo da ovdje nije zarada preko noći. Znači oni će nas najviše odbiti, a pogotovo oni nezaposleni, a ne znam otkud oni imaju vremena da su cijeli dan u gostioni. Njima je tako lijepo, tako da se oni neće, makar su nezaposleni, nikad pokrenuti. Tako ne gubimo vrijeme baš puno, ali, dobro, to sam mislila, ali ljudi koji rade, koji skrbe za obitelj, koji rade 2-3 posla, koji se stvarno trude, to su nam najbolji ljudi s kojima možemo surađivati. Sad neko vas pita nešto, a pitamo, dobro, šta hoćeš od mene, što želiš? To nije lijepo. 100 eura. Nije to lijepa riječ. 100 eura, da? Što mogu učiniti za tebe? Znači okrenemo malo, ipak drugačije izgovaramo. Tako što se jednostavno dogodi i to je to. Kako ćemo reći? Pa počnu upravljati svojim životom. Bruni ćemo poslije čestitati, doista sve zna. I što jesam sad ja, nešto sam kliknula drugo. Ja upravljam svojom sudbinom. Ja mislim da je to sad sve. Tako, kako možemo dalje upravljati odbijanjima? Cijeli svijet ne valja, to je sve naopako. Ja sam dobar, ispravan, ali evo cijeli svijet ne valja. Ili moja obitelj ne valja, moja okolina, gdje god jesam. Ako želimo išta promijeniti, ljude oko sebe, a time i cijeli svijet, moramo prvenstveno promijeniti sebe. Tada će se dogoditi neobična stvar, a to je da će se mijenjati naša okolina i sve ide ovako kao oni krugovi.
ali to je najteže. Promijeniti svoje nazore, promijeniti svoje načine komunikacije, reći hvala, izvoli. Nekim ljudima je to teško promijeniti ili reći nešto nježno svome mužu, volim te. Pa kad smo mi rekli svome mužu volim te ili ženi? Ili dragoj, ili dragome? Kad smo rekli zadnji put? Kad smo se udarali. Danas. A to sam ja sad rekla svome suprugu, on je moj najkvalitetniji član. Mi radimo obiteljski i kćerka naravno isto je tu, velika potpora. Rekla sam mužu volim te, on se tako iznenadio. Jer je on mene zvao s poslom, još uvijek radi. I zvao je, što mi imaš za reći, kao šta treba kupiti, ovo ono, ja? A ja njemu kažem, pa imam ti za reći jedino da te volim. On je pao u nesvijest. Ne sjeća se kad sam ja to zadnji put rekla. Stalno smo nešto ubrzani, stalno. Normalno da ja njega volim, ali čovjek voli to čuti. Tako da evo, malo se mijenjamo pozitivno i dobit ćemo bolje ono, kad kaže, feedback. Ovako se osjećamo kad trebamo početi mijenjati, reći to volim te ili nešto, ili oprosti mi, pogriješio sam, ovako nas boli. Ali kad počnemo to svladavati, onda se osjećamo kao ova djevojka u cvijeću, ali vidjet ćemo da svaki put kad to prevladamo, jako se dobro osjećamo. Isto tako trebamo paziti na svoje zdravlje, fizičko ili u zdravom tijelu i zdrav duh, vježbati, disati što više u prirodu, ići koliko god se može i paziti na svoje misli. Misli mogu biti jako ubojite. Misli su električni impuls koji ide iz mozga i dopire do svake stanice u našem tijelu. Pa kad mislimo dobre misli, lijepo se osjećamo, tako? Mi smo snaga. Kad mislimo loše misli o problemima, a najčešće stalno mislimo to loše izvlačimo, stalno nas to muči. Nesretni smo, boli nas sve. Misli mogu utjecati na naše zdravlje. Moramo biti jako tu paziti na to. Malo sam ja tu širim neku temu, a dobro. S obzirom da mozak ne može misliti jednu i drugu, istovremeno dvije misli, onda uvijek malo vježbajmo. Ajde, došla je ta loša, neka je tu, ali dobro, malo ću je maknuti. Zamišljajmo što će se dogoditi kad riješim taj problem. I u ovom poslu i biznisu, sad nam možda teško ide na početku, kao ne snalazim se. Pa gubimo malo možda i snagu, povjerenje, ne znam, tako nam malo dođe nekada. I sad, kad nam to prevagne, sumnja, onda sjetimo se, posao neće odmah krenuti isti čas, ali će krenuti. I zamišljamo se u toj situaciji kad ne budemo jedan uspješan lider. Kako ćemo se lijepo osjećati? I to je jedna dobra misao koja nam pomaže i daje snagu. Pomagati jedni drugima. To je bit ovoga našega posla. Ne možemo uspjeti ako ne pomognemo drugome da uspije. I hajmo ponašati postupke uspješnih ljudi. Vidimo možda i oko sebe uspješne ljude, ne ove nekakve koji su na sumnjiv način uspjeli, tako reći uspjeli. Imamo puno ljudi na internetu koji vole odavati tajne kako su oni uspjeli. Pa slijedimo te ljude, malo čitajmo o njima, šta su oni razvili da su oni postigli to što su postigli. Pa vidjet ćemo da ćemo se malo identificirati s njima i to će nam pomoći da i mi tako razmišljamo. I gledati u ljudima dobro, to je jako bitno. Neko kaže, gle, kako je on zao čovjek, da ga pustio užasno. Tako se on i ponaša prema svima, tako zao se i tuče i šta sve ne. Ali mi smo svi rođeni kao dobri ljudi, dobra djeca, tako? Onaj koji je tako postao zao, ajde pod navodnicima zao, on nije sretan zbog toga. I nemamo u njemu uzeti to zdravo za gotovo i u njemu gledati samo tog zlog čovjeka. Jer taj čovjek je na neki način ranjen. I on se poput one životinjice ranjene ovako. Ovako ide panđama, kako se to zove? Grebe, zato što je ranjen. Misli da je bespomoćan, misli. Da je on mora takav biti, ali kao da se brani. Ali to je da je ipak trebamo da ljudima dobro nekad uzeti za... Nekad ćemo se možda razljuti, da mene to konkretno nekad razljuti.
da netko ne razumije ovo, ne može shvatiti koliko je to potencijal. I čovjek se potrudi objasniti. I on meni kaže, ma to ti je bez veze. Pa ja bi njega isti čas ovako odnalamila. To mi tako dođe, ali moram se suzdržati i htjela bi ga osvijestiti. Ali dobro, tako je to. Shvatimo da nisu svi ljudi na ovom planetu za mrežni marketing. Mali broj ljudi je za ovo. Ali tko odluči može uspjeti. Postoje tehnike, metode, tehnologije danas i imamo veliku šansu da svi mi koji smo evo i ovdje uspijemo i uspjećemo. Kada smo u bedu, moja kćerka kaže šta, uzmi kredu, nacrtaj medu, šta je ono tam piše. Sjetimo se dobrih stvari i sve ono dobroga što smo napravili u životu. Sigurno toga ima. Ima toga. I još ćemo toga dobroga činiti. Ili ajde, napravimo od danas, nećemo reći od sutra, ajmo od danas, vodimo dnevnik uspjeha. Što može to biti? Ne ono, ajde, zaradio sam 570 eura. Dobro, stavit ćemo i to. Ali što može biti? Primjer. Odvažit ću se i nazvati tog čovjeka i bojim se uzeti u slušalicu, ali odvažit ću se. To može biti jedan onaj uspjeh da smo se mi odvažili. Nekoga nazvati i reći mu, ajde idemo se naći da ti ovo ispričam i da idemo dalje. I možemo, evo, to je jedan krasan način da se držimo uvijek u pozitivi. To smo nekih promjena. Evo sad zadnje, neću vas više. Ima tih tajni, toga. To je sve ono što mi znamo, jel' tako? Samo da malo osvijestimo. Uložimo u svoj uspjeh. U biznis treba ulagati, jer ovo je biznis. Ako imamo više vremena, ulažimo više vremena, a manje onih avansa, jel' tako? Ako imamo više novaca, nemamo vremena, položit ćemo si taj biznis model. Neće nam to propasti. Kad imamo jednoga i druga podjednako, onda smo doista sretni ljudi i imamo velike šanse za uspjeh. Tko je nov u ovome, treba puno učiti, tu ubrajam sebe. Ja imam tu sreću da sam u mirovini, mogu reći sad malo jednom razdoblju mirnijem, pa sam rekla iskoristit ću to. Malo ću manje čistiti po kući, ali ja svaki dan učim 2 sata, samo učim. A možda to i više. Ja stalno razmišljam stalno mi se to vrti nešto. Znači, ulažemo u svoje znanje. Prvo ćemo učiti od svoga sponzora ili našeg uplina, svi naši učitelji iznad nas, uplini, svi nam pomažu da mi naučimo da krenemo. Svi će nam pomoći. Imamo preporučenu literaturu. Imamo preporučene ta predavanja na YouTube-u. Seminari su svaki mjesec. Webinari svaki dan. Ima toga. A tko želi više i ima novaca da se uloži, postoje internet škole, razne biznis škole. Evo, svako neka odluči za sebe koliko će mu to... Zašto ne bismo prvu svoju zaradu uložili dalje u biznis? Bilo da si dokupimo do velikog biznis modela, bilo da si platimo kakvu školu. Ja sam pogriješila. Nisam nikad bila biznismen, naučila sam dobiti plaću, ta plaća je već odmah bila i potrošena jer se mora kupiti u kući za jesti. Ja nisam naučila investirati, nego nekako raspolagati s onim što sam imala, čak naravno u minusu smo svi živjeli. Ja sam svoju prvu zaradu, koja nije bila mala, potrošila. Suprug nije ni znao da mi lijepo lagodno živimo, 3 mjeseca se hranimo, svega ima za jesti. Mi smo svoju zaradu pojeli. I onda se ispostavilo, gle, pa ja sam mogla to investirati još bolju strukturu u binarnoj matrici, a ne da sad ja, akcija u Grčkoj i sad ja moram opet živi novac dati da bi ja u nekoj akciji sudjelovala gdje bi me to podiglo na bolje karijerne pozicije. Ja nisam razmišljala kao biznismen i onda sam pročitala u jednoj knjizi. Prva zarada iz biznisa, ne trošiti, ne pojesti, reinvestirati. Tako da treba uložiti u svoj uspjeh.
Znači znanje, dijeliti ga, sve što naučimo. Fokus, rekli smo, bez fokusa, ne smijemo se rasplinuti, dogodit će se da smo meta, prepoznat će nas ljudi, jer mi počnemo raditi ovaj biznis, ljudi će nas prepoznati kao dobar potencijal za njihov biznis. I moramo paziti da se ne rasplinemo u tome. Oni nam nude ovo, pa ono, pa idemo to i vrijeme ide i bitno je odabrati ako osjećamo da je ovo dobro za nas. Ne moramo prodavati nikakav proizvod. Smjeravamo ljude samo da troše kroz sustav, da koriste pogodnosti sustava. Zaustavimo se na ovome, ne istražujemo dalje. Izgubit ćemo vrijeme. I uvijek možemo dati naravno sve od sebe. Koliko god možemo, sebi, drugima. Znači uvijek najbolje. Jer kad mi sebi imamo tu viziju da će biti dobro, pa i sam svemir se potrudi da nam pomogne da nam bude dobro. I vježbati ovaj stav prema odbijanjima. Ne odmah čovjeka ošamariti, kao što bi ja odmah, nego ajde vježbati. To je normalan dio našeg poslovnog procesa. Znači to je mrežni marketing gdje je industrija, gdje je najveći postotak odbijanja. Jer smo rekli, nisu svi za mrežni marketing. Ali tražimo ljude koji jesu i naći ćemo. Ko traži, taj naći. Uzor drugima, znači nismo šefovi nikome. Dijelimo uspjeh. Uspješni ljudi ne samo da dijeli znanje, nego dijeli novac. Kad dobijemo svoju prvu zaradu, pa da je to, da izdvojimo jedan simboličan iznos, makar 10 kuna, i podarimo potrebitima koji možda nemaju mogućnosti da ovo rade ili bilo da što drugo rade. Kao da ćemo malo pokrenuti tu energiju i mi ćemo se bolje osjećati. Jer uspješni ljudi dijeli novac. Znači poznati su oni milijarderi koji velik dio bogatstva na tim humanitarnim udrugama daju. Hrabrost, naravno, ništa nije lako i jednostavno. Treba biti hrabar, sve situacije. Odvažimo se. Neće nas niko pojesti. Možda reći će nam samo ne ili ajde makni se. Obično su ljudi nisu tako nekulturni. Ako smo mi kulturni, nećemo naići na osobu koja će nas samo tako nepristojno odbiti. Platimo i sad s ovim bi završila. Ima jedan video od jednog poznatog svjetskog uspješnog networkera, Erika Worija. Naići ćemo na mnogo tih njegovih videa i možemo se čak prijaviti na njegov portal gdje ćemo svakodnevno dobiti nove informacije i on daje malo te edukacije. Imamo dosta toga i besplatnoga, već možemo iz toga malo učiti, ujedno malo vježbati engleski. On vrlo jednostavno govori, a znaju ovako pisati pojmove, tako da se možemo ovako malo prilagoditi tome. On kaže ovako, zašto smo mi uspjeli? Zato što smo platili cijenu. Treba platiti cijenu. Ja se na to naježim uvijek. Ja ne volim taj video gledati. Koliko god je istinit. Pa kažem da stalno plaćam neke cijene. I sad kad mi treba u životu biti najljepše da uživam u ovom biznisu, poslu biznisu, ja moram plaćati neku cijenu. A to znači malo se treba više angažirati. Sad ne mogu onako leškariti dugo kako sam mislila. Jer to mi leškarenje ide dobro za zdravlje, ja se možda ipak moram pokrenuti, pa ako možda više radim, onda ću si malo imunitet, i tako se ja razmišljam. Znači, opet cijene moram plaćati. Ne mislim na to. Platimo ovako. Još jedna pričica je gotova. Moja teta koja je iz Banja Luke, ona je sad pokojna, davno mi još rekla da iza Drugog svjetskog rata su sve žene bile naravno kod kuće, pospremile su kuću, natjecale su se koja će pita biti mirišljivija, čija će avlija već u 5 sati biti ujutro pometena. Natjecale su se u tome koja će biti bolja domaćica. Međutim, jedna žena nije voljela kućanske poslove. I što je napravila? Išla se zaposliti. Ona je kriva što mi svi moramo sad žene raditi tako, ali to je druga tema.
Ona je otišla se zaposliti, lijepo se obukla, lijepo je tamo svojih 8 sati, lijepo gospođa još zaradi novac i platila je ženu da joj kući sprema. I svi su na to gledali, daj pogledaj nju, šta je, pa ona mi je normalna. I ona kaže moj teti, znaš šta, pa meni je isplativije da se ja lijepo obučem i lakše mi tamo sjediti i radim posao koji mi je i lakši nego ovo što vi cijele dane radite po kući i još ne dobijete plaćano. Ajmo mi zaraditi, mi žene, koje mi doma rintamo, valjda možda i muški, ajde možda da nekoga ne uvjerim. Tražimo svoje ukućane, samo malo digni noge da to, samo malo digni noge da to. Joj, pa šta sad već spremaš opet? A ono spremamo bar jedan put tjedno, jel? Pa opet. Ili imam najčešće situaciju, taman kupovnicu sredim, svi moraju ići na WC, najedanput svi na WC. Za 5 minuta nisam ništa radila. Rekla sam ovako. Zaprijetila sam svojim ukućanima. Iz zarade plaćam ženu. A ja za to vrijeme idem na seminar gdje ću nešto naučiti ili ću se još platiti kakvu školu. Idem na poslovne sastanke na kojim će mi pomoći da zaradim. A ne da ja tu tako, još je teško dignuti nogu. Ne oprostite mojima, ja sam malo ovako iskrena i nekad sam malo i frustrirana, ali evo to je, tako sam podesila svoj život, ali nadam se da će biti sve bolje i bolje. Bilo mi je čast da ste me saslušali i da sam